Veliki pozdrav svima, evo nas opet u JB Fitnessu, dobro mi došli. Već smo odmakli poprilično, nalazimo se dakle u petoj nedelji, nadam se da ste već poprilično svi fizički spremni. Danas ćemo da radimo vježbe isključivo za noge, radit ćemo 4 vježbe i svaku vježbu ćemo raditi u opsegu od 15 do 20 ponavljanja. Prva vježba bit će iskorak naprijed, može to da bude 12 ponavljanja. 12, 15, oni napredni vježbači. Druga vježba bit će rumunsko mrtvo dizanje. Bitno je da su ramena zategnute nazad i isturite blago zadnjicu nazad i spuštate se, pokrete samo iz kukova. Dole blago zadržite u istegnutom položaju i vratite nazad, stisnete zadnjicu. Dakle, isto radimo od 12, 15, pa ko može da uradi 20 ponavljanja. Treća vježba je iskorak nazad. Početnicima savjetujem da rade sa opterećenjem vlastitog tijela. Idemo, isto brojimo kao i prvu vježbu. Desna noga 1, lijeva noga 1. Radimo 12, 15, ko može više, svaka čast. Došli smo do posljednje vježbe u ovom treningu, to je 4. vježba. Jako bitno da stojimo ravno, raskorak je negdje u širinu ramena i idemo u stranu, jednom nogom u stranu. Radit ćemo 12 ponavljanja. Prošli put smo radili trening za donji dio tijela, ovaj put ćemo malo pažnje da posvetimo rukama. Prvu vježbu radimo za biceps, gore izdah, dole udah. Jako bitno kod ove vježbe da ne radite iz zgloba ramena, znači sve iz zgloba lakta. Radit ćemo neki 15 ponavljanja. Druga vježba je također za biceps, vrlo slično, znači radili smo tako što su ruke bile okrenute prema naprijed, sad ćemo samo da zarotiramo dlan prema dlanu, isto radimo 15 ponavljanja, isto 4 serije. Nadlakticu gurnete, ja vam da kažem, pored ušiju, čak malo iza, da biste baš istegli taj mišić. Radimo 15 ponavljanja, također 4 serije. Druga vježba za ovaj lijepi mišić je triceps kick. Radimo 15 ponavljanja, 4 serije. Pošto smo radili vježbe snage za donji i gornji dio tijela, vrijeme je za malo izdržljivosti. Pa ćemo da radimo jedan kardio trening. Imamo 5 vježbi, izvodit ćemo ih u trajanju od 1 minuta. Dakle, svaku vježbu radimo 1 minut. Ruka visoko. Kao prva, ali dva. Isto pazite na koljena. Visoko petek gore, isto udah, izdah, rukama neizmenično.
peta vježba, poslednja i za ovaj trening i za ovu nedelju, izgleda ovako. Poskakujete s noge na nogu, stisnete jako noge. Ovo mogu da kažem da je anticelulit vježba, ako se pravilno radi. To bi bilo sve za danas, vidimo se sledeće nedelje.